sam ja dobro shvatio, danas je Ustavni sud, ja stvarno nisam stigao pročitati odluku, to je bilo fizički nemoguće, da se to sada, koliko ja sad shvaćam od suradnice, objavila dok smo mi već ovdje sve stojim pred vama, toliko baš učinkoviti nismo, ali mislim da su oni danas isključivo odlučivali o primjeni COVID potvrda u zdravstvenom sustavu i sustavu socijalnom. Prema tome, to nema nikakve veze sa ovim drugim temama. Ove druge teme, kad dođu na red, o njima ćemo govoriti. Dakle, nema tu nijekve dileme, nije to prava tema, to je politiziranje nekoliko aktera koji koriste COVID, ne bi se pokazali da postoje. To je sve skupa smiješno, tako da nije to vrijedno nekog velikog spomena. To sam jučer elaborirao puno, ali ako treba mogu jedno sat vremena stajati pred vama da je još detaljnije kao neki drugi to tumačimo. Da će na taj način, što će Ustavni sud odlučiti da je to sekventirano i da će se dovesti pitanje nekoga. Ko je to govorio? Most. Ko? Most. Dobro, imate dva aktera, jedan je antimasker, drugi je antivakser. Imate simbiozu antimaskera i antivaksera, što drugo od njih očekivati. Što će se suzbiti? Samo mi to malo kaže. Mene pitate da... A da, vi mene pitate što... Rekli smo da će se nešto suzbiti, ja pitam da, što... Da, neće doći do referenduma zbog toga što će Ustavni sud unaprijed odlučiti u tempiranom momentu da su ovi potvrde ustavne i da će to dalje utjecati na referendum. Čudo je tih vidovitih. Dobro. Je li išlo očitovanje vlade prema Ustavnom sudu vezano za požarnicu, vezano za COVID potvrde u javnom sektoru? A nije bila vlada od jučer do danas? Ne, očitovanje vlade. Ja sam to, vi niste bili jučer, ne znam koja je bio jučer na presici, dakle, vlada se skoro na svakoj sjednici očituje neki od zahtjeva Ustavnog suda i kontinuirano dajemo naše stavove i odložit ćemo bilo koje stavove. Globalno kojih moramo biti svjesni, dakle to je pojava novoga soja, omikrona, vidite da one zemlje u kojima se on pojavio, da imamo praktički eksploziju tog soja koji vrlo brzo će postati dominantan u mnogim zemljama. Pratite informacije Ujedinjene Kraljevine, vidjeli ste Nizozemsku, vidjeli ste što se zbiva u Sjedinjenim Državama. Dakle, trebamo ozbiljno pratiti tu situaciju. U Hrvatskoj to očito još u ovom trenutku nije slučaj, ali ne znači da za nekoliko tjedana, vjerojatno kao i svugdje, kao što je bilo i sa drugim sojima, to neće biti slučaj. I moramo se držati ova tri temeljna pravila koje sam rekao na početku ovog našeg današnjeg susreta. Prvo, cijepiti se, to je broj jedan. Dva, oni koji su se već cijepili s dvije doze, primiti booster dozu u ovom roku koji je preporučio Hrvatski zavod za javno zdravstvo. I tri, pridržavati se epidemioloških mjera. To je temeljni okvir. Što se tiče mjera, one su bile produljene, kao što znate, prošloga tjedna. Stožer ima zadaću da prati cijelu tu situaciju. Imali smo jučer jedan radni sastanak i očekujem da nas izvijeste i sutra na užem kabinetu. Uži kabinet je sutra 11 sati, pa ćemo vidjeti što su novo saznali, kakva je situacija, da imamo nekih informacija koje bi trebale biti zabrinjavajuće. A suprotno tome će se poduzimati odluke koje mogu imati nekakvu modifikaciju mjera. U ovom trenutku ja ne vidim da su informacije, barem koje su nam jučer prenijeli i potpredsjednik Božinović, ministar Beroš i dr. Capak, profesorica Markotić, ja nisam shvatio da oni imaju neka nova saznanja koja bi bila alarmantna, ali moramo biti jako na oprezu. Aktivnosti koje se događaju, bilo Badnjak, pa ta noć između Badnjaka i Božića, ili stara na Novu godinu, da se tu eventualno pusti još, ne znam, dva sata da ugostinski objekti rade, što nije tako puno, a opet akomodiralo bi situaciju koja je praktički neizbježna. Ne? Ali to, ja mislim, jedino što se eventualno razmišlja. Znači, ta mogućnost postoji. Vidjeli smo jučer što kao kritiku na način na koji vodite vladu pandemiju. Apsolutno ne, pa dakle, ono što je jako važno, to moram još jedan put ponoviti, dakle, cijela ta inicijativa nema nikakve veze sa zdravstvenom zaštitom. Apsolutno nikakve. U konačnici ta pitanja, ajde o čijoj ustavnosti ili sukladnosti sustavom, ja ću se trenutno suzdržati, da ne kažem što o tom mislim. Imam svoj stav, ali ga ne želim reći, nek pitaju čak njihovog glavnog partnera i simbioze što misli o ovim pitanjima.
glede zakonskih izmjena, to smo mogli čuti, prema tome sama svrhovitost te inicijative je upitna. Što se tiče ovoga pitanja za promjenu Ustava, dakle opet taj članak 16-17, dakle i da ima potpisa i da se održi referendum, da se promjeni Ustav, neće ništa promijeniti. Dakle, jedna kompletno besmislena inicijativa. Što mislite, zašto je onda, zašto su ljudi u tolikoj mjeri potpisivali, ako ćemo govoriti o nekakvih 350.000? Ne znam, vidjet ćemo koliko potpisa. Ja ih nisam vidio. Ja ih nisam vidio, ali budući da je riječ o ljudima koji sve ovo, dakle to ste čuli i sami u Saboru, su rekli da su pogriješili, su krenuli sve protiv sebe, jel? Dakle, oni su sami rekli da je to bez veze. A nisu rekli da je bez veze pitanje ili referendum, nego je bez veze njihova igra. Dakle, oni se igraju sa ljudima. Oni su nagovorili neke volontere da stoje danima po cesti i skupljaju potpise. Šta su s time dobili? Znači, i da se promijeni, neće se promijeniti ništa. Dakle, pa nećemo mi sad kao vlada promijeniti način odlučivanja u pandemiji koja traje 2 godine. Razumijete? Što? Jesu oni osigurali cjepivo? Jesu oni osigurali novac za radna mjesta? Jesu oni osigurali turističku sezonu? Jesu osigurali gospodarski rast? Nisu ništa. Dakle, narav te inicijative je čista destrukcija i samopromocija. I nebriga za poštivanje propisa koji su doneseni na temelju zakona, i nebriga za zdravlje građana. Dakle, to je jedna vrlo perfidna, u biti zla inicijativa. To je cijela poanta. Ne mislim na ljude koji su potpisali, na ove koji su ljude dovodili u situaciju da misle da će nešto promijeniti, neće promijeniti ništa. Da je nešto smisleno, nešto što će imati nekakvu glavu i rep i nešto konkretno. Mi dođemo ovdje, a prije toga nađemo rješenje za financiranje kredita za bolnicu u Bjelovaru. Dakle, došli smo s nekom svrhom i smislom. Čuli smo od župana što je njima bitno i što moramo učiniti zajedno idućih nekoliko mjeseci. Ova inicijativa nema nikakav smisao osim samo promocija nekom od faktora. Ništa. To je cijela bitka. Meni je još, pazite, još odmah optužuju nas da smo lopovi, da ćemo unaprijed ukrasti nešto. Ova simbioza antimaskeri i antivakseri. Šta je to? To nije ozbiljno. Znate, velika je razlika u šta je COVID učinio. On je sve razotkrio u Hrvatskoj. Sad znamo svi ko je COVID. Sve su maske pale. Apropo ovih koji kažu dolje s maskama. Sve je palo. Sve vidimo sad. Nema sad više varanja. Prevara je napravljena prije. Sad se sve zna. To je vrlo važno. To su bitne situacije za hrvatsku političku scenu dugoročno. I ta će se razlika između odgovornih, ozbiljnih, smirenih, racionalnih, oni koji idu zatim da učine dobro i ovi koji su isključivo destruktivni i rade sve na samopromociji i zaštiti samih sebe i pritom, ne znam, vrijeđaju i optužuju, je enormno. To ljudi vide. Meni se ogroman broj ljudi javlja, kaže, ovo više nije normalno, ovo što se zbija. Puno nekih ljudi koje nikad nisam do sad čuo. Imate ove koji prijete, ubićemo vas, zaključemo vas, objesićemo vas i tako dalje, ali to smo navikli. A imate neki koji kažu, ovo je prešlo sve granice. To je, nažalost, obično u krizama. Tad se sve otkrije. Eto. Hvala lijepo. Hvala našim privlačenima. Lijepi pozdrav.